Šta mi sad frižider otvaraš tamo, je? Gle, ni svjetlo nema u frižideru. Baš ti ćela da gume, je. Pozdrav ekipa, ja sam Karlo i dobrodošli u nešto drugačiji video na mojem kanalu. Kao što vidite po naslovu videa, danas je u planu da snimimo i izeditamo neki video. Po pitanju je neki story time, a ja imam dva story time-a koja vam mogu ispričati trenutno o biciklu, što se dogodilo na utrkama, odnosno kako izgubiti utrku prije početka utrke. Tako da ide intro i vidimo se u videu. Pa prvi story time koji imamo za danas, da vam ajmo reći ispričam, je bio ovo ljeto u 8. mjesecu kada sam išao na utrku u Koprivnicu sa svojim prijateljem Patrikom, tu je njegov bicikl, ovo je moj bicikl i da, plan je bio da krenemo iz Zagreba, to smo i uradili, krenuli, došli smo do Koprivnice, sve super bilo, preuzeli startne brojeve, pakete i sve i počeli se pripremati za naše utrke. Pripremali smo bicikle, oblačili se za utrke i stavili smo startne brojeve i krenuli smo zagrijavati. No Patrik se vratio nešto da auto nešto bavi sa biciklom, ja sam nastavio dalje na stazi vozit, priprema da vidim stazu kakva je. I odjednom mi je počelo nešto biti sa kotačem prednjim, to su vam videi tu stavljeni. I došao sam na pumpat gumu i na kraju jedno mlijeko, pošto unutra u kotačima mi imamo mlijeko umjesto zračnice. Je mlijeko počelo izlaziti kroz žbice, špajle, kako god zovete to, i kroz ventile, tako da je bilo nemoguće zakrpati. Rezani kotač nismo imali, tako da nismo uspjeli uopće zakrpat. I to je bila prva utrka koja je meni se pisala kao DNS da ju nisam startao, odnosno izgubio sam ju odmah na startu. I na kraju utrke, kad smo pogledali raspored po poredku koji je kako završio, ispalo da bi završio prvi, tako da unlucky, to je prva utrka koja je bila DNS, ali unlucky. Pa što se tiče drugog story time-a, odnosno druge utrke, to je utrka koju sam startao i bila je nekih mjesec dana nakon utrke u Koprivnici, bila je u 9. mjesecu. I utrku sam startao i to je prva utrka koju sam dobio oznaku DNF, odnosno da nisam završio utrku, a započeo sam ju. E sad, glavni razlog je taj što su mi se obje gume zbušile na biciklu u isto vrijeme, na istom mjestu. Tako da idemo sada od početka priče, kak je došlo do toga. Bilo je 9. mjesec, brijem, tak nešto. Išli smo ja i još jedan kolega iz Karlovca koji vozi bicikl na utrku na Plitvice i cijeli dan je pljuštala kiša, bilo blato, ja sam imao race gume na biciklu, odnosno gume bez gripa koje su za suho vrijeme i suhu šumu, ajmo reći, jer ako je blato te gume ne drže ništa na tim terenima. E sad, ja sam odlučio na svoj ono, na rizik otići, idem vozit, ako bude trebalo gurat bicikl, gurat ću ga, dobro. Došli smo do Plitvica, u Grabovac točnije, gdje je bio start utrke, preuzeli smo startne brojeve, pripremili bicikle, obukli smo se u odjeću za zagrijavanje, pošto je kiša ljevala i kako god smo izašli iz auta je roba bila mokra, tako da smo se opet išli preslačiti nakon zagrijavanja, prije starta samoga, da ne bi mokar vozio od zagrijavanja utrku, da ne bi dobio upalu pluća. I na kraju je počela utrka. Bilo nas je nekih 40-ak na startu, od prijavljenih 100 jer je bilo nevreme užasno, pa su svi odlučili ne doći. Rekao ono, super, ono, ja garantiram sigurno postulje u svojoj kategoriji barem. I dobro, krenula utrka, ja sam krenuo negdje sredine, bio sam, u startu sam bio oko 20 i nekog mjesta. Krenula utrka i nakon prvih 500 metara sam ja završio sa prvom grupom prvih petero i nakon prve sekcije hupsera preko jednog polja sam završio na prvom mjestu sa vodećim dvojicem na kratkoj stazi i dvojicom koja me prate na dugoj stazi, odnosno koju sam ja vozio. I nakon nekih 10 km smo odradili 400 uspona, što je fakat brutalno za maraton koji je bio dugačak 50 km. Došli smo do 10 km gdje je došla ogromna nizbrdica preko nekog random polja
I ja, pošto sam ih cijelo ovo zađe, smo vožili kružne utrke, di je cilj na glavu ići svaki spust, svaki uspon, sve još maksimalno. Ja sam budala, pa sam išao to sve primijeniti na XCM maratonu i obilo me sve o glavu, logično, jer sam vidio liniju na stazi koju bi mogu iskoristiti i išao sam preko te linije, odnosno trava mi je bila, ja sam sad na podu, trava je bila, ajmo reći, do kotača ovdje do ove neke visine. I tu sam išao, jer je taj spust bio takav, i na kraju sam naletio na stijenu, ajmo reći. Nije stijena bila da ide prema dole, da samo ju rolam, nego je stijena bila nekak izbočena prema meni, to nisam vidio, doletio sam sa nekih 57 na sat. I prvo sam lupio sa prednjim kotačem, vilica mi je ušla u grlo skoro, na kraju sam sa zadnjim kotačem lupio jako i odmah sam znao šta je, samo sam se znao da nije to šta mislim da je. I nastavio sam voziti nekih kilometar, kilometar i po još i onda je došao uspon gdje je bilo blata i gume su do tog uspona držale brutalno. Rez gume brutalno su držale, znalio sam se. I krenulo me odjednom bacat i znao sam kaj je, mislio sam prvo da je do gume, pošto ono, čelava guma za suho, na blatu ne ide. Nije, nego je guma kad sam stao na tom usponu, guro sam uspon cijeli, došao sam, popipao sam gumu da vidim šta je. Guma nije postojala, nek sam, kak sam primio, tak sam felgu primio i probao sam i sa ampulama napumpati gumu i sa pumpom, ekipa je stala pomogla, no nije ništa uspjelo pomoći jer je na kraju ispalo da sam uspio krekati felgu na par mjesta i mlijeko ne uspjelo zakrpati to, niti za brtvi zrak koji smo stavljali. Tako da to je guma i ono instant je ispustila, a prednja guma mi je ispustila dok sam došao nazad, dotrčao nazad do starta jer sam morao trčati 4 km nazad da me pokupio ekipa sa kombijem. I prednja guma je isto tako otišla ča i na kraju toga što sam bio cijelu utrku na prvom mjestu sam završio kao zadnji, kao DNF da nisam završio. Tako da to je bilo baš unlucky. I to je bilo to od ovog videa, ekipa, nadam vam se svidio, je da je prvi put na kanalu Storytime, ne znam koliko će vam se to svidjeti. Ostavite like, share, subscribe, pretplatite dole na kanal ukoliko još niste i to je bilo to. Slobodno donirajte dole novce kako bi mogli upgradeati bicikl na ovaj bicikl koji ćete vidjeti u idućem videu vjerovatno. Tako da vidimo se, uživajte i čas!